Zlostavljanje, nasilje, udarci, strava. Zlostavljanje, ponižavanje, nasilje, strava. Zašto? Zadah iz njegovih usta govori mi kako mi je najbolje šutjeti. Nemam ni brata ni sestru. Nemam se kome povjeriti, požaliti. Osuđen sam na 13 godina zatvora. Ubio sam vlastitu ženu. Pucao sam ju iz puške u lice, a zatim i u leđa. Preventivni projekt Lili je projekt koji je iniciran i razvijen od strane Ravnateljstva policije, Ministarstva unutarnjih poslova i u kontinuitetu se provodi u Hrvatskoj još od mjeseca lipnja 2019. godine. Mogu reći da je on usmjeren na sprječavanje svih oblika nasilja prema ženama i vezano za senzibiliziranje javnosti na problem nasilja. Dakle, sa slanje jedne jasne poruke da društvo i država neće tolerirati bilo koji oblik nasilja. Dakle, nulta stupanj tolerancije na nasilje u onom smislu da je to jedno neprihvatljivo društveno ponašanje kojim se krše temeljna ljudska prava i slobode i tu država i društvo na bilo koji način mora reagirati da ga se spriječi. Ovdje je osnovni cilj senzibiliziranje javnosti na ozbiljan problem nasilja nad ženama s posebnim naglaskom na obiteljsko nasilje, nasilje nad ženama, jer je potvrđeno statistički da u skoro 90 slučajeva kaznena djela vezana za teške oblike nasilja su usmjerena u odnosu žene su kao žrtve tog nasilja. Dakle, mi šaljemo tu jasnu poruku da ne možemo tolerirati nasilje i potičemo građane, a posebice žrtve tog nasilja da ga prijavljuju. Jer policija u početku ne može znati što se događa iza zaključanih vrata, što se događa unutar četiri zida, ali uz pomoć građana, savjesnih građana, to mogu biti susjedi, obitelj, rodbina, prijatelji, dakle oni svi mogu nam pomoći na neki način da vidimo što se događa unutar četiri zida i da možemo na vrijeme reagirati da spriječimo najteže posljedice, a naravno da uvijek bolje spriječiti nego liječiti. Gubitak svijesti i buđenje u prtljažniku njegovog auta. Nejasna lica mojih spasitelja, slučajnih prolaznika. On se pravi nevin, ne bi zgazio ni mrava. Mislim da neću moći dalje ovako. I dalje tutnji glas u mojim ušima. Ne prestaje ni noću, biva sve jači i jači, zastrašujući glas u crnom mraku noći. Ne dolazi san, razarajući grč u trbuhu i strah od sjena. Grmi u mojim ušima. Bjernica jadna, kravo debela, namjerno ću te pogaziti i jedva čekam priliku da to slučajno napravim. Umireš uskoro i nikom nećeš moći reći ništa, jer mrtva usta zauvijek šute. Pa suradnja, rekao sam već od početka, inicirana od strane našeg ministarstva u sjedištu, a pošto se tu radilo o kazališnoj predstavi edukativnog i preventivnog karaktera, na sličan način smo pokušali sa kazališnom udrugom Virkon dogovoriti tu jednu kazališnu predstavu u onom smislu da utječemo na mlade, populacija je dakle srednjoškolci sa područja Šibenika, da već onda približimo u startu jednu kontru tome nasilju, a to je nenasilje. Dakle, da propagiramo nenasilje, jer kada vi propagirate taj segment nenasilja među mladima, a šta je suprotnost nasilja, to je tolerancija, uvažavanje, ljubav, dijalog, razumijevanje, onda već u startu možemo imati dobru osnovu da se neko buduće nasilje ne bi dogodilo, dakle da spriječimo već u začetku bilo kakve oblike najtežih posljedica koje bi se mogle poslije dogoditi da nismo reagirali na vrijeme među mladima. Kako često i frekventno surađujemo sa raznim udrugama, institucijama koje se bave aktualnim problematikama, tako nam se i Ministarstvo unutarnjih poslova preko Policijske uprave Šibensko-kninske obratilo za upozorenje jednog teksta naslova Lili progovori, koju smo mi, zahvaljujući i razgovoru sa našim polaznicima,
dakako prihvatili, podijelili uloge i bili pripravni za nastup u Hrvatskom narodnom kazalištu u Šibeniku na državnoj razini. Međutim, došlo je do problema sa ovom pandemijom i to je otkazano. A kako mi radimo ovu emisiju, zapravo ovaj serijal koji vi sada gledate, došli smo na ideju da to ipak taj naš trud tih mladih glumaca u jednom vrlo teškom tekstu ipak netko vidi i ipak da ta poruka tog samog naslova Lili progovori vidi šira publika, ako ne diljem Hrvatske, ono baš barem zapravo publika na području naše županije, a znamo da je Šibenska televizija vrlo gledana i htjeli smo eto tako dati svoj obol, a i nagraditi tu djecu koja su se trudila oko teksta, oko nastupa, oko impostacija lica i susreta s jednom novom temom koju do sada baš nismo tako rigorozno dubinski radili. Odlučili se za evo, ovaj oblik dramskog predstavljanja pred zapravo televizijskim kamerama. Zašto cipelarite nogama? Tjerate u kut? Ovo je moja priča. Sa 11 godina završio sam u popravnom domu. Plakao sam svaku noć. Susreo sam se s njih 40 sličnih kao ja, ali starijih i jačih frajera. Došla je policija. Povici, pucnji, glasovi. A onda je nastala tišina. Pa mi smo vrlo uporni u provođenju ovih naših preventivno-edukativnih akcija. Mi smo imali vezano za nasilje obiteljsko, imamo akcije Živi život bez nasilja. Zatim sad imamo ovaj preventivni projekt Lili, gdje je našim kontinuirani preventivni postupanje. Nastojimo senzibilizirati javnost, nastojimo senzibilizirati naše građane da to nasilje prijavljuju. Jer bez njihove prijave policija ne može reagirati. Velika je odgovornost policije vezano za suzbijanje nasilja i pružanje zaštite žrtvi tog nasilja, ali je odgovornost čitave zajednice u onom smislu da se određen događaj prijavi kako bi policija na vrijeme mogla reagirati i na neki način, ajmo reći, ukloniti počinitelja, odnosno zlostavljača iz obitelji, procesuirati ga pred nadležnim sudom, a žrtvi pružiti pomoć i zaštitu. Alkohol, ljubomora, uvijek premalo novca, previše slobodnog vremena da ne zna što bi sa sobom i tko zna još što, doveli su me do toga da se pretvorim iz čovjeka najprije u gnjidvo, a onda kroz godine u krvoločnu, monstruoznu zvijer koja ubije najbliže svoje biće. Pa mi poduzimamo razne te preventivne akcije, a također i kroz rad Vijeća za prevenciju kriminaliteta koji su inicirani na područjima svih gradova unutar naše županije i u nekim općinama, mi pokušavamo potaknuti širu društvenu zajednicu da se i ona uključuje u ovaj problem. Dakle, tu su uključene i odgojene ustanove, škole, zatim centra socijalne skrbi, državno odvjetništvo, sud, druga pravosudna tijela, prekršajni sud, zatim uključujemo tu i druge segmente društva, kao što su, na primjer, određene pravne osobe, lokalna uprava i samouprava, dakle sve one društveno odgovorne pojedince i organizacije, nevladine udruge, tu sam mislim na organizacije civilnog društva, da nam pomognu ovome. Policija može biti samo jedna karika u tom lancu, a lanac da bi bio čvrst, svaka karika treba pomoć, treba biti jedinstvena i na taj način nastojimo da potaknemo i širu društvenu zajednicu, opet ponavljam da se što više prijavljuje to obiteljsko nasilje kako bi znali šta se događa tamo negdje gdje imamo nepoznanicu. Vezano za statističke pokazatelje, u prvih 10 mjeseci 2020. godine, za razliku od 10 mjeseci prvih 2019. godine, imamo smanjenje broja kaznenih djela nasilja u obitelji za 1,5%, dok usporedba istoga razdoblja za prekršaje Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji imamo smanjenje za 19,2%. Vezano za usporedbu gdje su počinitelji kaznenih djela nasilja u obitelji po spoli, tu imamo 93,5%.
93,8% da su muškarci počinitelji, dok kada govorimo o oštećenima, odnosno o žrtvama po spolu, tu imamo 70,9% da su žene one žrtve nasilja. S obzirom na pandemiju koja je sada u ovom trenutku aktualna, koronavirusa, i s obzirom na neke vrste je bio već jedno vrijeme bio lockdown, zaključavanje, sada imamo neke ublažene mjere, ali činjenica da se obitelji, odnosno ljudi više druže u kućama, u zatvorenom prostoru, dakle imaju manje mogućnosti izlazaka i druženja nego prije, i sad to dolazi do izražaja u određenim disfunkcionalnim obiteljima, dakle partnerskim zajednicama ili obiteljima, legalnim zajednicama, da ako se više družite po kućama, do mogućnost je da to nasilje više dolazi do izražaja i da čak eskalira. A posebice u odnosu na ranjive skupine, odnosno one vulnerabilne skupine kao što su djeca, žene, dakle starije osobe i osobe s invaliditetom. I u tom smislu smatram da je došlo do povećanja tog nasilja, ne značajno, ali je došlo je do povećanja. S tim, zato upravo i potenciramo ovakve preventivne projekte da spriječimo zlo dok se još nije dogodilo. Vezano za COVID pandemiju, brojke su sljedeće, znači od 3. do 10. mjeseca usporedbi 2020. godine naspram 2019. godine imamo povećanje za 10,9%. Očekivao je sina, a ja sam rodila za sebe neizrecivo čudo, čarobnu djevojčicu. Kad sam se vratila kući iz rodilišta, sve me još uvijek boljelo. A on je već drugog dana hladno i gledajući me s prezirom u očima izgovorio. Ološu jedan, cijelu lozu ćeš mi uništiti. Digni to debelo dupe iz kreveta, ručak će ti zagorit. Trebamo reći odlučno ne nasilju, a dakle šta je suprotnost nasilju? Ne nasilje, odnosno uvažavanje, tolerancija, dijalog, razumijevanje, ljubav, to je nešto što mi već radimo i to smo radili na djecu uzrasta od 5. razreda osnovne škole do 8. zaključno s 8. razredom. Provodili smo niz tih interaktivnih radionica, kazališnih i drugih predstava, dakle javnih nekih manifestacija gdje smo nastali potaknuti tu djecu na dijalog, na razumijevanje, na uvažavanje, suprotnosti mišljenja i na sve ono drugo što bi trebalo biti primarno u odnosu na eskalaciju nasilja. Pa bilo koji oblik nasilja svakako treba prijaviti policiji, a to možete pozivom na naš broj 192 ili pozivom na jedinstveni broj za hitne intervencije 112, a također možemo putem elektronske pošte se ta prijava može učiniti, i to na primjer pozivom na našu mail adresu šibensko-kninska@policija.hr ili na mail adresu MUP-a policija@mup.hr. I bitno je tu naglasiti da se osoba koja prijavlja uvijek može ostati anonimna, jer policija reagira i provjerava svaku dojavu, pa i ono anonimno. Zlostavljanje, nasilje, udarci, strava, nejasni obrisi svega, gubitak svijesti i buđenje u prtljažniku njegovog auta. Nejasna lica mojih spasitelja, slučajnih prolaznika. Krv koja se umjesto suza slijeva niz lice, rana na glavi što užasno boli i peče. Neizlječiva rana od udarca utegom od 5 kila. Utegom koji je trebao završiti na šipci sprave za vježbanje, a završio je na mojoj glavi. Doslovno. A onda miješaju se zvukovi hitne i policije. Miješaju se zvukovi, nejasni glasovi i treptajuće slike izobličenih lica. Neizdrživ šum u ušima i ponovni prekid svijesti. Ne znam da li da zahvalim Bogu, sudbini, slučajnim prolaznicima koji su se baš u tom trenutku našli na mjestu mog užasa i
postali ljudi moga spasa. Prošlo je dosta vremena. On i dalje ima zabranu približavanja i uhođenja, ma što god to značilo. A ja i dalje imam jeziv osjećaj straha. Ovo je moja priča. Nakon par popijenih pića u ljetnoj noći, gdje mi se činio onako muževan, snažan i drag, s radošću sam obukla crnu usku haljinu za novi izlazak. Taj susret i te noći izgledao je čaroban, a onda rastopila se čarolija i te blage noći nestala je iluzija. Uslijedile su uzastopni telefonski pozivi, ljubomora, kontroliranje, vrijeđanje, omalovažavanje, maltretiranje. Jasno sam mu dala do znanja da želim svoj mir. Jasno sam mu dala do znanja da ljubav ne smije boljeti. On mi je toga dana, zabavljajući se na nekom koncertu, poslao SMS poruku: ljubav, samo ljubav. A još istoga dana završila sam u prtljažniku njegovog auta, sva krvava od udarca utegom po glavi. Živim u smrtnom strahu. Uskraćuje mi prava. Zašto? On se pravi nevin, ne bi zgazio ni mrava. Mislim da neću moći dalje ovako. Na svakom sastanku upravnog odbora, na svakom domjenku, sve se ponavlja. I tako već puni godinu dana. Kad prolazim hodnikom, uvijek me zaustavi, kao usput, ovlaš. Stavi mi ruku na bedra i ciničnim osmijehom me tek nešto upita, unoseći mi se duboko lice. A susreti u liftu, za njega su poseban ritual. Lift i ogledala čine njegovo lice još većim i prijete sa svih strana. Ne mogu se izmaknuti. A on me sa ogavnom požudom gleda i po bradavici dojke dira. Glumim da bi opstala. Glumim da bi se održala. Gadim se sama sebi. Njegova sam robinja. Zove me noću i opcenim pričama ga hranim. Razmišljam i o tome da se preselim. Ali nemam kud. Samohrana sam majka. I taj posao mi je život. Život i egzistencija za nas obje. Nedostajem sama sebi. Zašto? Zlostavljanje, ponižavanje, nasilje, strava. Zašto? I dalje tutnji glas u mojim ušima. Na prestajani noću biva sve jači i jači, zastrašujući glas u crnom mraku noći. Ne dolazi san, razarajući grč u trbuhu i strah od sjena. Grmi u mojim ušima: bjernica jadna, kravo debela, namjerno ću te pogaziti i jedva čekam priliku da to slučajno napravim. Umireš uskoro i nikom nećeš moći reći ništa, jer mrtva usta zauvijek šute. Iznova i iznova čujem taj glas u mukle tišini noći. Glas mog muža, glas mog bivšeg supruga. A počelo je beznačajno, poljupci na početku, a onda prvi šamar zbog krivog pogleda. Mislila sam da je to ljubav, onda novi udarac, pa još jedan zbog krivog pogleda. Zbog neopranog suđa, zbog toga što je juha prevruća, preslana ili nedovoljno slana. Zbog želje za razgovorom, zbog prolivenih suza ili neizgovorenih riječi. Mislila sam da će se promijeniti kad sam mu rekla da nosim bebu. Očekivao je sina,
A ja... Ja sam rodila za sebe neizrecivo čudo. Čarobnu djevojčicu. Kad sam se vratila kući iz rodilišta, sve me još uvijek boljelo. A on je već drugog dana hladno i gledajući me s prezirom u očima izgovorio. Ološu jedan! Cijelu lozu ćeš mi uništiti. Digni to debelo dupe iz kreveta, ručak će ti zagorit. I tako su prolazile godine, a on je bivao sve okrutniji i brutalniji. Nisam se opirala, trpjela sam. Pa čak prema našoj djevojčici znao biti na momente dobar. Ali bili su to tek rijetki trenuci. Minutu prije njegovog konačnog ludila zagrlio našu djevojčicu. A onda joj pokušao ubiti. Nju i mene. Na sreću nije uspio. Razbio je sve po stanu. Urlao. A onda se čuo pucan. Pa još jedan. Zvučalo je kao da li mu odzvanja. Skrivena u grozničevom strahu za sebe i dijete, preklinjala sam da nam netko pomogne. Izlazi, naći ću te. Došao je kraj. Ubiću i malu i tebe. Došla je policija. Povici. Pucnji. Glasovi. A onda je nastala tišina. Spasonosna tišina. Odveli su ga. Susjedi nisu zatvorili oči i nisu šutjeli. Pozvali su policiju i tim činom spasili su život meni i djetetu. Hvala im. Zašto cipelarite nogama? Tjerate u kut? Ovo je moja priča. Kad podigne ruku na mene, ukočim se. Stojim pred njim nijemo i nepomičan sam kao kamen. Zadah iz njegovih usta govori mi kako mi je najbolje šutjeti. Zapravo, miris alkohola nagovještava njegov psihotični ispad, histeriju i napad. Podiže ruku, ali me ne udara. No jače je i boli više od šamara. Nekoć sam bila lijepa i mlada. Pljenila sam poglede mnoštvo razigranih srca. S njim pogledi su nam se sreli u trenu. I tada je moj svijet izgledao kao iz bajke. Vrijeme radosti je potrajalo. Dobili smo prekrasnog sina. A onda, iznenada škripa i zvuk kočnica, zauvijek su utihnuli zvuk moje mladosti. Postala sam invalid. Ovisna o svemu. Ovisna o njemu. Ne radim. Nema ni na što pravo. Naš sin prezire nas. Očajan preselio se kod bake i djeda da nas ne gleda. A moj muž razočaran. Tek ponekad kad se histerično igra sa mnom, mami me cigaretama sa ormara. A ja iz invalidskih kolica nisam u stanju dosegnuti ni kuhinski pribor s prvih polica. Ne cipelari me nogama, ali tjera me u kut. Zašto? Sa 11 godina završio sam u popravnom domu. Plakao sam svaku noć. Susreo sam se s njih 40 sličnih kao ja, ali starijih i jačih frajera. Inat, ljutnja, očaj ili tuga. Ne znam. Krao sam, tukao se i bježao samo da ne budem kod kuće. Jer oni su se stalno svađali i tukli. Tata je vrišta na mamu i sjećam se, jednom je rekao da je satona i lupio je s bocom po glavi.
a onda ju je natjerao da obrije glavu. Bila je sva uplakana i krvava. Sljedeće jutro, mama je bila jako tužna. Nije sa mnom mogla niti pričati. I tako se to ponavljalo iz dana u dan. Mislio sam da se više ne vole. Mislio sam da mene više ne vole. Zašto uvijek slabiji se tlače? Kada tuga više stače? Zašto? Imam 19 godina. Zlostavljanje, ponižavanje, svakodnevne prijetnje, psovke, ucjene. Ne bira ni vrijeme ni mjesto. Znala bi ja prekinut baš svaki kontakt s njim. Ma znala bi ja njega izbaciti iz svog života. Samo da nije te tajne snimke. A vjerovala sam mu. Vjerovala naivno. Snimio je naš seks bez mog znanja i slikao me dok nisam gledala. A ja? Ja sam njega gledala očima ljubavi. Sada me ucjenjuje i govori kako će to sve poslati mojim roditeljima, rodbini, društvu. A moji roditelji su stari i bolesni. To bi bio brzi put do njihove tužne smrti. A u selo, svoj rodni kraj više se nikad ne bi mogla vratiti jer dočekala bi me javna osuda. Nemam ni brata ni sestru. Nemam se kome povjeriti, požaliti. Trpim i šutim da ne budem sramota sebi i drugima. Ja njega više ne volim, mrzim ga, ali sam povremeno i dalje s njim samo radi toga. Ali mislim da nisam jedina i čini mi se da to radi i drugima. Muči me osjećaj krivnje i ne znam kako da zaustavim taj začarani krug života. Da se ubijem. Da ga ubijem. Da zauvijek zaspim i širom zatvorim oči. Nesretna sam. I znam da imam manjak samopouzdanja, ali želim si pomoći. Upisala sam tečaj samoobrane. Zadala sam si cilj. Želim samo kontrolu. Želim biti mentalno i fizički jak. Čovječe, razmisli. Jesmo li dostojni žene? Jesmo li dostojni govoriti o tom Božijem daru? Čak nam je i zemlja žena. Čak se i nju materom naziva. Jesmo li dostojni pisati o ženi? Jesmo li dostojni otpjevati njezinu hrabrost? Jesmo li dostojni o njoj sanjati? Zar ima veće grijeha od tog da džonom kreneš na taj izvor života? Na ljudsko biće veće od planine. Čovječe, pazi da ne bude kasno. Drugi ti žele pomoć, ali ti ne želiš čut. Osuđen sam na 13 godina zatvora. Ubio sam vlastitu ženu. Pucao sam ju iz puške u lice, a zatim i u leđa. Zamračilo mi se i sad se kajem. Ali sad je gotovo. Ubio sam nju, kažu mi da je bilo nešto poslije ponoći. Ali već drugo jutro shvatio sam da sam ubio i sebe. Sad je gotovo. Sin me ne želi ni pogledat. Ima oca ubojicu vlastite majke. I ne treba. Boga molim da ne povuče gen od vlastitog oca. I da živi život dostojan čovjeka. A ja to sigurno nisam. Osuđen sam na 13 godina. Pitam se je li to dovoljno.
Ugasio sam s 2 pucnja iz puške jedan život, a uništio zauvijek minimalno 10, uključujući prije svega samog sebe. Alkohol, ljubomora, uvijek premalo novca, previše slobodnog vremena da ne znaš što bi sa sobom i tko zna još što, doveli su me do toga da se pretvorim iz čovjeka najprije u gnjidvo, a onda kroz godine u krvoločnu, monstruoznu zvijer koja ubije najbliže svoje biće. Sranje, zar ne? Zbog previše ispijenih boca viskija, zbog njenog uzastopnog preklinjanja da se promijeni, zbog njene odluke da ovako više ne može dalje, zbog njenog zahtijevanja da potražim pomoć, a onda zbog njene čvrste odluke da pakira kofere i odlazi s malim od mene. No povratka više nema. Presuda od 2 dana ili 40 godina ništa ne mijenja. Oprost društva ili oprost samom sebi nemoguće. I to je moj križ. Može li mi Bog oprostiti? I to je moj križ. Može li mi ona oprostiti? I to je moj križ. A ovo je samo opomena drugima da ne budu kao ja. Danas sam dobila cvijeće. Nije mi bio rođendan, niti kakav poseban dan. Sinoć smo imali svoju prvu svađu i rekao je puno okrutnih stvari koje su me povrijedile. Ali znam da mu je sigurno žao i da nije mislio ono što je rekao, jer danas mi je poslao cvijeće. Danas sam dobila cvijeće. Nije nam bila godišnjica, niti ikakav poseban dan. Sinoć me bacio zid, počeo me gušiti. Bilo je kao u noćnoj mori. Nisam mogla vjerovati da je stvarnost. Ujutro sam se probudila, sva ogorčena i plava posuda po tijelu. A znam da mu je žao, jer danas mi je poslao cvijeće. Sinoć sam dobila cvijeće. Nije bio majčin dan, niti ikakav poseban dan. Sinoć me ponovno istukao. Bilo je gore od svih prijašnjih puta. A ako ga ostavim, što ću učiniti? Kako ću se brinuti za svoju djecu? Što sa novcem? Bojim se njega, a još više odlaska. A znam da mu je sigurno žao, jer danas mi je poslao cvijeće. Danas sam dobila cvijeće. Danas je bio poseban dan. Dan mog sprovoda. Sinoć me napokon ubio. Istukao me do smrti. Da sam bar skupila hrabrosti da ga ostavim. Jer danas ne bi dobila cvijeće.